Na Korzu obilježen svjetski dan darivatelja krvi. Primorsko-goranska županija vodeća po broju darivatelja u Hrvatskoj. Riječke dobitnike nagrade Luka Ric, Bornu Papa i Filipa Emanuela Babića primio gradonačelnik. U subotu se u isto vrijeme na Korzu hoda za život i slobodu. Marijan Čabraja, novi je igrač Rijeke, potpisao je ugovor na 2 godine. Sutra na Kvarneru pretežno sunčano. Danas je svjetski dan darivatelja krvi. Obilježen je na Korzu gdje su građani između ostalog imali priliku izmjeriti tlak i hemoglobin u krvi te izraditi čestitke za darivatelje krvi. Ja inače uzimljem terapiju za tlak, ali mi je sad vrhunski tlak 120-70, znači ko mladić. Znači možete darovati krv? Mogu darovati krv, kako da ne. Cijeli život razmišljam da bi dobro bilo humano davati krvi i nekome pomoć u životu. U svakom slučaju to je jako humano i dobro i ja zahvaljujem se svim ljudima koji su odlučili na to darivanje krvi. Srećom ima i oni koji su po broju darivanja već prešli troznamenkastu brojku te time spasili brojne živote svake godine. Prije 3 mjeseca, znači 8. marta, sam dao 150. put. Danas će biti 151. A zašto sam se odlučio? Kao klinac sam došao u jednu gradsku firmu i tu smo dobivali 2 dana kao i svi drugi. Normalno išli za 2 dana. Nakon nekog vremena osjetite tu humanost i onda vam to krene, znači ja već sigurno 20-30 godina dajem 4 puta godišnje, što je maksimum. I tako smo došli do 150. A rame uz rame Branku Stegnjajiću stoji Ivan Klarić, koji je krv darovao već 165 puta. Prije 4 tjedna sam bio na operativnom zahvatu u Lovranu i pored mene je ležao čovjek koji je 12 dana odgađao operaciju jer nije bilo krvi. I tada sam rekao da je žalosno to da kad bi samo 1% ljudi više darivalo krv, ne bi bilo takvih situacija u našem gradu. Iza Tomislava Širole već je 110 darivanja krvi, a u njegovoj je kući to moglo bi se reći i obiteljska tradicija. Moj otac pokojni je bio darivatelj krvi, ja darujem krv, pa evo, pa sad i moja djeca daju krv, moj unuk daje krv i to je nekako, nastojimo spasiti nečiji život, nastojimo tu humanost pretvoriti da možemo nekomu pomoći. Koliki je doprinos članova kluba 100 kapi dovoljno govori podatak da se jednom dozom krvi mogu spasiti 3 do 4 ljudska života, što bi značilo da je darivatelj koji je 150 puta donirao krv potencijalno spasio 600 ljudskih života. Pozvao bi cjelokupno građanstvo da se odazive tom plemenitom i humanom činu, gdje sigurno nijedna doza krvi ne ostane neiskorištena. Većinom su lagano nedostaci, ali akcijama stalnim se borimo te nedostatke nadomiriti. Naša županija prednjači po statističkim brojkama kada je u pitanju darivanje krvi, ali potrebe uvijek postoje. Krvi je dovoljno, no međutim što više bude darivatelja, što više bude davanja, biti će bolje i biti ćemo manje pod pritiskom. Trudimo se da osiguramo dovoljne količine, ali gledajte, ide ljeto, znamo da nam dolazi onda i puno turista i onda te krvi uvijek treba još i više. Građani su danas također mogli vidjeti kako izgleda sami proces netom prije darivanja krvi. Određujemo da li ima dovoljno hemoglobina u krvi, mjerimo tlak i imamo jedan kratki razgovor o kriterijima, odnosno njegovom sadašnjem i prošlom zdravstvenom stanju. I evo, vi iz prve ruke znate i kakva je situacija. Trenutno stanje u bolnici je tako da imamo malo snižene zalihe, odnosno imamo još uvijek dovoljno, ali vidi se da sezona kreće i da je potreba za krvi sve veća. Činjenica je da je krv jedina tekućina koja se ne može dobiti nikakvim umjetnim putem, nego upravo mora ići sa čovjeka na čovjeka, a u znak zahvale svim dobrovoljnim darivateljima večeras će i dizalice na riječkom terminalu svijetliti u crvenoj boji. Kako bi se mlade potaklo na borbu protiv vršnjačkog nasilja, svake se godine dodjeljuje nagrada Luka Ric. Radi se o mladiću čija je smrt prije 15 godina potresla Hrvatsku. Među ovogodišnjim dobitnicima je Filip Emanuel Babić, koji je pomogao svojim vršnjacima iz Ukrajine.
Iz rata su došli prvo jedna djevojčica i jedan dječak i pošto nisu znali jezik, nisu se mogli sporazumijevati s našom djecom. Naša djeca su pokušavala onako na engleskom pričati s njima, ali nije im baš dobro uspjevalo i onda sam ja uskočio sa prevodom i njima i profesorima. Filip je sa stranim učenicima prvi stvorio komunikaciju. Zamislio sam se kako bi bilo meni u njihovoj situaciji, da sam došao iz tako strašne situacije kao rat u drugu državu i odlučio sam im pomoći. A veliku pomoć i doprinos društvu dao je i drugi dobitnik Borna Pap, koji se istaknuo sudjelovanjem u brojnim humanitarnim akcijama. Skupljao se za hospicij, za jednog bolesnog dečka iz moje ulice, njemu za stajalicu, onda za samoposlugu Vukovara i tako, više akcije bilo. Kako možemo učiniti drugima dobro, sa svojim slobodnim vremenom, mislim da je lijepo od nas. Riječki gradonačelnik naglasio je kako je ponosan na dobitnike i kao gradonačelnik, ali i kao njihov sugrađanin. Da zaista sačuvamo ono što u Rijeci je čitav niz godina bilo promovirano kao jedna vrednota, rekao bih i dio našeg DNK i dio našega identiteta, a to je ta jedna otvorenost, uvažavanje različitosti, pomoć onim najpotrebitijima. Dodjela ovogodišnjih nagrada održala se u Ministarstvu znanosti i obrazovanja, a učenicima ih je dodijelio osobno ministar Radovan Fuchs s predsjednicom povjerenstva za dodjelu nagrade Luka Ric, Suzana Ric. 7. kupanja je otvorena, a po ispitivanju kojeg provodi Županijski nastavni zavod za javno zdravstvo, kakvoća mora na većini riječkih plaža je izvrsna. Od 22 mjerne točke, 22.5. sve su imale izvrsnu kakvoću mora, a osim Grčeva, čak Grčevo i Ružičevo, ove godine su dobru na ovom prvom ispitivanju. Drugo ovogodišnje ispitivanje je isto tako, znači uglavnom možemo biti zadovoljni sa rezultatima tog ispitivanja. Grad Rijeka održava ukupno 21 plažu, ove godine je za to izdvojeno 303 tisuće eura. Možemo reći da su sve aktivnosti završene ili u krajnjoj fazi završetka i da su riječke plaže spremne za početak sezone kupanja. S obzirom da izvan sezone određeni dio tih plaža bio i devastiran uslijed vremena, dakle i zapadni plato plaže Ploče i plaža Kostanj su sve sanirane. U nastavku kolegija gradonačelnika tema su bili vrtići. Grad Rijeka i ove godine sufinancira predškolsku djelatnost u dječjim vrtićima drugih osnivača. Na području Rijeke takvih vrtića je 10. Oni se mogu do 27. prijaviti i oni imaju prema odluci gradskog vijeća potporu 260 eura mjesečno po djetetu za jasličko dijete, odnosno 200 eura mjesečno za dijete upisano u redovni vrtički program. Grad Rijeka sufinancira i predškolsku djelatnost u dječjim vrtićima drugih osnivača koji se ne nalaze na području Rijeke. Da im se sufinancira dio boravka sa 107,51 eura po djetetu za cjelodnevni ili 75,25 eura za poludnevni boravak u dječjem vrtiću na području drugih jedinica lokalne samouprave. Riječki gradonačelnik Marko Filipović izvijestio je o prijedlogu izmjena i dopuna prostornog plana uređenja grada Rijeke i prijedlogu izmjena i dopuna generalnog urbanističkog plana. To su bitni i važni planovi za razvoj grada. I u tom kontekstu javna rasprava o oba dva prijedloga plana je započela, čini mi se 6. lipnja i trajaće do 5. srpnja. Pozivam naravno sve zainteresirane da se uključe u javno savjetovanje. Grad Rijeka i ove godine dodjeljuje poklon bon za nabavu obrazovnog materijala i pribora za učenike osnovnih škola koji su slabijeg imovinskog statusa. Iznos poklon bona ove godine je viši, a iz proračuna je za tu potrebu izdvojeno gotovo 70 tisuća eura. 17. lipnja u Rijeci se hoda za život i za slobodu. Dva su to odvojena hoda sa totalno suprotnim ciljevima. U 10.30 sati ispod gradske ure kreće hod za život. Želim ovim putem istaknuti koliko je jedan život vrijedan i koliko se za njega treba boriti i promicati vrijednost i dostojanstvo svakog ljudskog života od začeća pa do prirodne smrti. Geslo ovogodišnjeg hoda za život glasi: ne zaustavljaj otkucaje moga srca, samo mi daj ljubav. Svi smo mi ljudi rođeni kao slobodna bića, a da bismo mogli u slobodi odlučiti, odnosno izabrati ono što je dobro, mi imamo pravo na točne informacije, a te informacije nam nudi znanost. Znanost je naime utvrdila da djetetovo srce počinje kucati 18. dan od začeća.
Hod za slobodu krenut će također u 10:30 sati u subotu, a okupljanje ispred Radija Rijeke odakle će se uputiti prema Jadranskom trgu. Ono protiv čega prosvjedujemo je zatiranje ženskih, a onda i ljudskih prava u Hrvatskoj. Okupljamo se već petu godinu za redom i zazvani smo bili s različitih strana, od različitih drugih inicijativa. Ono što nas je davne 2018. pokrenulo je bila inicijativa za nepotpisivanje, odnosno neratificiranje Istanbulske konvencije. No smatraju kako je situacija po pitanju ženskih prava sada još i gora u odnosu na onu prije 5 godina. Ono što mi vidimo da se na različite, ponekad vrlo suptilne načine, šalju poruke u javnosti od različitih skupina da žena nema slobodu odlučivati o sebi, o svom životu. Mi hodamo za slobodu, naravno da cijenimo život, ali život bez slobode, da li to zaista može postojati? Iako je riječ o skroz suprotnim uvjerenjima, obje se strane nadaju kako će sve proteći mirno i bez incidenata. Priškula i trešeta, pikado te bacanje kolutova, aktivnosti su u kojima su sudjelovali umirovljenici na sportskom susretu u Kružnoj ulici. Danas nam je tako jedno finale ovog događanja u ovom dijelu godine, a to je da Kružna ne bude tužna. To je uobičajeno, završavamo tako ovo polugodište, da kažem. Završavamo na način da pozovemo umirovljenike na sportske igre, druženje i normalno na zabavu s plesom. Na druženju je sudjelovalo 80 umirovljenika iz svih 25 riječkih klubova, a sve povodom Dana grada. A me pozovu, idem. Kad god je društvo, ja volim društvo. Prije smo išli na ples na Kozalu, gazda propao i nema više plesa. A nažalost za Rijeka, grad Rijeka, nema za penzionere jednu dvoranu da bi mogli plesati. Napeto je, zadovoljni smo da nas tako zovu, da igramo, da se družimo, to nam je puno znači. Umirovljenici tvrde kako ovakvih druženja treba biti što više. Volim se družiti, volim dolaziti na to, na sve igre manje više koje imamo po klubu. Idemo i na platak, i delnice i ovo i ono, tako da imamo i bočanje. Onda imamo taj pikado, imamo one krugove i tako. I probamo sve, tombolu i sve probamo raditi. Istina i Bog, sada nas ne dolazi tako puno. Ta korona je to nešto sve pokvarila. Jedno 40 nas vježba. I to su više redovnije, a ove druge malo manje. Ali dobro, svaku sredu se družimo, igramo i tako. Godišnje se organizira 3 velika druženja umirovljenika iz svih riječkih klubova. Inače pravimo one obične druženje, znate, ne znam, ja već 15-16 godina radim prvenstvo penzionera u šahu. Ali kako isto nemamo mjesta za 20-30 igrača, treba, znate, šah jedan stol, ali dvojca su, onda to radimo u šahovskom klubu Rijeka. Druženje se nastavilo do večernjih sati, a nakon toga umirovljenici će zajedno sa ostalim građanima bodriti vatrene u centru grada. Sezona kupanja je već počela i naše su plaže prepune kupača. A kao što znamo, svi oni nisu baš najbolji plivači, zbog čega mogu doći u opasnost. U slučaju da se netko utapa, ima grč ili iz nekog razloga ne može doplivati do obale, život mu može spasiti pas. Spasilački psi ovih su dana svoje vještine demonstrirali na plaži u Valbandonu. Kako bi usvojili sva potrebna znanja i stvorili odnose sa svojim instruktorima, njihova obuka traje najmanje godinu dana. Jedan od instruktora je i Marko iz Italije. Treniramo 3 dana na tjedan. Imamo intenzivne treninge koji traju gotovo cijeli dan. To je zato jer pas mora biti u odličnoj formi kako bi bio učinkovit i uvijek spreman intervenirati. Plaža na kojoj je održana prezentacija spasilačkih pasa nalazi se u sklopu kampa Bee Village u Valbandonu. Svi psi i njihovi instruktori dolaze iz Italije, iz udruge koja se bavi obukom spasilačkih pasa u vodama. Oni već djeluju u kampovima u Italiji, između ostalih i u jednom koji ima istog vlasnika kao i ovaj u Valbandonu.
onda je bila ideja da se polako krene i u Hrvatsku prezentirati. Znači, ovo je sad prvo prezentacija i približavanje ljudi iz kampa, eto i ljudi koji su htjeli doći iz okolice, iz Pule, sa psima, bez pasa, da vide demonstraciju spašavanja i da približimo, znači, i tu ideju da su psi u stvari po meni isti koji ljudi. A ovdje je bitno isto da naglasim da i promoviramo pet friendly, s obzirom da smo mi jedno turističko naselje koje je pet friendly. Koliko je stiglo Talijana, pasa? 25. 25 Talijana, a pasa možda čak i 28, zato što neki imaju po dva psa. I vrlo su, ako ste mogli primijetiti, disciplinirani, dobri, nema nikakvih problema. I čak smo imali i demonstraciju, ukoliko je neko od gostiju htio, mogli su ih učiti kako da sa svojim psom nauče plivat. Jer ne znam da li ste ikad probali, teško je, oni grebu, trebate znati kako da to u stvari sa njima odradite, a da budete sigurni i pas i vi. Tako da je bilo dosta demonstracija različitih stvari, ne samo spašavanja, i da se u stvari nekim psima koji nisu navikli na vodu i na more, da se polako ih dovede do toga da krenu u vodu bez nekog stresa i da zavole u stvari vodu. I za kraj jedna zanimljivost. Naime, spašavanje utopljenika iz mora zna biti uvelike otežano ako se radi o krupnoj, odnosno teškoj osobi. No, jedan labrador može izvući čovjeka teškog i do 100 kila. Marijan Čabreja, novi igrač Hrvatskog nogometnog kluba Rijeka. Marijane, dobar dan, dobrodošao na početku. Prvi dojmovi i kako nosiš iz Rijeke i zašto si se odlučio karijeru nastaviti u Rijeci? Dobar dan svima. Pa, igrao sam HNL 3 godine i znam koliko je dobar, kvalitetan. Pogotovo Rijeka, uvijek je borba za prvo mjesto, borba za Europu. Tako da ovo je sigurno pravi put za mene. Pretpostavljam da pratiš HNL i da si gledao prošlu sezonu koja je bila dosta zanimljiva. Evo, upravo tva Gorica se borila za ostanak u ligi, na kraju su uspjeli, ali kvaliteta nogomete, nekako zanimljivost i sve što se vrti oko HNL-a nekako na visokom nivou u proteklih par godina. Kako ti gledaš na HNL sada? Pa HNL raste iz godine u godinu, sigurno. Pogotovo nakon uspjeha naše reprezentacije na svjetskim prvenstvima, puno više se prati, kvalitetni igrači dolaze i mlađi igrači, po meni su sve bolji i bolji koji izlaze iz klubova, što se vidi evo prošle sezoni u Rijeci, par igrača, tako da sve pozitivno u vezi HNL-a i samo raste i samo nek se tako i nastavi. Što se tiče inozemstva, igrao si u Ferencvarošu i Olimpiji, ali vjerojatno Škotska je bilo jedno posebno iskustvo. Kakve dojmove nosiš sa otoka? Pa, vrlo, vrlo dobre dojmove i kvalitetna, jako kvalitetna liga, fizički jako zahtjevna, sve je brzo, više se igra na fiziku i neke duge lopte i druge lopte, čak i treće. Tako da koncentracija je tamo morala biti sigurno na 100% svaku utakmicu i nikad ovoga nema favorita, ajmo reći, osim Celtica i Rangersa. Javnost te poznaje kao nogometaša koji je prošao školu nogometa Dinamo, igrao se za Goricu, pa Dinamo, pa inozemstvo, ali puno njih možda ne zna se zapravo iz Poreča, da si u Jadranu iz Poreča krenuo u svoju nogometnu priču, pa da nam malo više kažeš o tome. Pa da, krenuo sam tamo kao klinac, kao dijete. Eto, s 12-13 godina onda otišao u Dinamo, ali ono, kuća mi je Poreč, Jadran, i dalje ih pratim, tako da tamo imam prijatelje i to je to. Što se tiče Rijeke, kad si dolazio, pretpostavljam da si se raspitao malo i u klubu, jesi pričao možda s nekim bivšim igračima i šta su rekli? Jako sam dobar prijatelj sa Stjepanom Lončarom, s njim sam bio u Ferencvarošu, pa sam s njim ostao u kontaktu. Malo sam se raspitivao, iako nije mi trebalo puno, znam skoro sve o Rijeci, kažem, jedan od najkvalitetnijih klubova, najboljih klubova u Hrvatskoj,
i šire na Balkanu, tako da nije bilo uopće potrebe niti upitno da li želim doći ili ne. Maknemo se samo na trenutak od nogometa, kako provodiš privatno vrijeme, imaš neke hobije? Pa, kuće sam u Poreču sa svojima, ja imam veliku obitelj, nečake, pa s njima uživam i to je to. Tek si nedavno završio svoju priču u Hibernijanu, igrao si sad nedavno i zadnju utakmicu, a već kreće nova sezona, čeka nas HNL, europski izazovi, kako su tvoje očekivanja u dresu Rijeke što se tiče iduće sezone? Pa izboriti skupinu Europske lige. Konferencijske lige. I u HNL-u nastaviti kao drugu polusezonu što je išlo sa trenerom Jakirovićem i mislim da ne bi trebalo biti nikakvih problema onda. Marijane, još jednom dobrodošao u Rijeku. Želimo ti puno uspjeha iduće sezona i narednih. Naravno, puno golova i asistencije. Hvala puno. 22. izdanje Primorje Sinkro Kupa održat će se ovoga vikenda na bazenima Kantrida. Međunarodno je to natjecanje u sinkroniziranom plivanju koje organizira klub sinkroniziranog plivanja Primorje Aquamaris. To je jedini u Hrvatskoj međunarodni kup koji je uvršten u kalendar Lena. Oko 350 natjecatelja nastupit će u seniorskoj, juniorskoj i mlađe juniorskoj konkurenciji, a dolaze iz čak 11 zemalja. To je velika, velika, velika promocija za naš grad, za naš klub i hrvatsko sinkro plivanje, na šta smo stvarno kao klub jako ponosni. Primorje Kup je veliko natjecanje, ove godine pogotovo. Dolazi puno reprezentacija, puno natjecatelja i dolazi isto tako hrvatska reprezentacija. To će biti prvo natjecanje ovoj sezoni za hrvatsku reprezentaciju i ona će napraviti samo jednu rutinu, umjetnički tim. Pravila u ocjenjivanju su se promijenila ove godine, rezultati su puno drugačiji nego prije, te je plasman nepredvidljiv do samog kraja natjecanja. Puno, puno više posla i na nama trenerima i na plivačicama. I zato smo sad odlučili da na ovom natjecanju hrvatska reprezentacija će nastupiti samo s jednom rutinom koju temeljito pripremamo, na pripremama. Nastupit će u seniorskoj kategoriji, ali u principu unutar ekipa su čiste juniorki po godinama, ali smiju se nastupiti za seniorke. Biće to pripreme za europsko juniorsko prvenstvo koje će se održati u Portugalu u kolovozu. Nakon naporne sezone Primorje Kup je jedno onako meni lakše natjecanje koje odradim sa manje pritiska i uživam pokazati solo koje smo ove godine dosta dorađivali po novim pravilima. Natjecanje počinje u petak, u subotu je svečano otvaranje u 16 sati, dok je završetak natjecanja planiran u nedjelju u večernjim satima. Naravno, pozivam sve građane da dođu vidjeti sinkronizirano, to je umjetničko plivanje i naravno ulaz je besplatan. Primorje Sinkro Kup održava se pod pokroviteljstvom grada Rijeke, a nakon njegovog završetka plivačice kreću s pripremom završne revije koja će se održati 13. srpnja, a ove godine bit će na temu Elvisa.